poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Za kormilom. Naš gost danas je Sisačko-moslavački župan gospodin Ivo Žinić. Dobrodošli. Hvala vam lijepa i lijep pozdrav vama i svim gledateljima Mreže TV. Župane, puno je tema za razgovor. Dugo se nismo vidjeli, evo moram priznati, u programu Za kormilom, no međutim, evo imamo puno tema. Možda da počnemo s gospodarstvom, to je tema koja je uvijek građanima i našim gledateljima najzanimljivija. Nedavno smo imali dodjelu zlatne kune, stanje gospodarstva nekako ide ipak, vidi se, na bolje. Pa evo, prije svega zahvaljujem na mogućnosti da ponovo iznesemo određene informacije našim gledateljima što mi u županiji radimo, ali evo možda je i to razlog da se moramo i češće vidjeti pa ćemo moći puno više toga reći. Ne? Ali budući su bili godišnji odmori, evo malo je bilo tako stanke, nije bilo previše tih gospodarskih aktivnosti, ali županija je normalno funkcionirala i evo kao župan naravno da sam imao puno tih obaveza, ali evo uspjeli smo se malo i odmoriti i odmah početkom rujna krenuti doista žustro u realizaciju naših projekata, naših aktivnosti. Svakako gospodarstvo je najznačajnija grana i ono čime se mi bavimo i doista želimo biti jedan partner našim gospodarstvenicima i mislim da to i jesmo uspjeli. Mi ne možemo pokrenuti čitav niz aktivnosti, ali ono što mi možemo je svakako stvarati jedno pozitivno okruženje za naše gospodarstvenike i u tome donekle i uspijevamo. I moram izraziti veliko zadovoljstvo sa dobrom suradnjom, prije svega sa gospodarskom komorom, našom županijskom komorom ovdje u Sisku, ali i sa gospodarstvenicima i nastojim u svojim nekakvim i protokolarnim obavezama i obići određene naše velike gospodarstvenike. Obećao sam i puno malim našim poduzetnicima da ću ih obići. Neki se, kad se sretnemo, ljute, pa župane, prije godinu dana ste obećali da ćete doći, da ćete posjetiti našu firmu. Evo to, nismo baš uspjeli sve, ali evo, vjerujem da i doće svi na red i meni bi bilo drago da obiđem određene pogone, pogotovo onih gospodarstvenika koji dobro posluju. I mislim da smo na dobrom putu što se tiče naših poduzetnika, da ovi poduzetnici koji danas posluju, da su očvrsnuli, da su dosta žilavi, jer prošli su upravo one najteže trenutke. Velika gospodarska kriza 2008. pa evo do, možemo reći, i do prošle godine je bila veliki problem u poslovanju gospodarstvenika. Međutim, i dolaskom nove mlade i određenim mjerama i izmjenama poreznih zakona i mjerama koje i ministar financija poduzima, gdje vjerujem da će i novim smanjenjem određenih stopa PDV-a također omogućiti određenim gospodarstvenicima da kvalitetnije posluje, stvorili jedno okruženje koje je dosta pozitivno. I to je bitno. Znate, bez obzira na sve rezultate, pozitivne ili negativne, vi morate stvoriti jednu atmosferu u poduzetništvu da ljudi imaju hrabrosti ulaziti u nove projekte, u nove programe, ulagati u proizvodnju, u nešto novo, jer do sada je bila i jedna klima gdje se poduzetnike pokušalo staviti u poziciju da oni rijetko ulaze u određene, možemo reći, rizike. Međutim, bez hrabrosti, bez ulaganja u nešto novo, vi ne možete ni uspjeti. Pa s te strane, dobri su rezultati kod nas u županiji. Mi ovoga trena imamo više poduzetnika u prošloj godini. Imamo 1995 poduzetnika, preko 17.500 dakle, radnika koji evo, ostvaruju pozitivne rezultate. A svakako je jedan vrijedan podatak koji govori da je zaposleno preko 6% novih radnika. Dakle, imamo više od 6% novih zaposlenih
u našoj županiji i povećane su plaće za gotovo 2,8%. Dakle, to su pokazatelji na ovoj regionalnoj razini koji daju na neki način nadu da će to gospodarstvo još biti puno kvalitetnije. Ovdje govorimo o poduzećima, dakle velikim, malim i srednjim poduzećima, ali mi s druge strane imamo i čitav niz obrtnika i sa obrtnicima dosta dobro poslujemo i evo s te strane sam ja zadovoljan jer i naše mjere gdje dajemo poticaje, bespovratne poticaje za poduzetništvo, ali evo i bespovratne poticaje i za dakle, obrtnike, za mala i velika srednja poduzeća. Pa ću navesti naši poduzetnički krediti i linija koju smo završili, dakle 2016. 2017. gdje je ukupno plasirano preko 100 milijuna kuna u naša poduzeća, dakle to su krediti gdje mi subvencioniramo kamatu, a kao županija svake godine u proračunu osiguravamo gotovo 11 milijuna kuna upravo direktno za pomoć gospodarstvu. Pa s te strane bilo mi je drago sudjelovati na dodjeli Zlatne kune u Hrvatskoj gospodarskoj komori prije 10 dana, gdje su oni najbolji dobili priznanja i to su doista firme kojima treba zahvaliti to što čine. Tako da standardno, evo, Mlin i pekare, tvrtka koja je najveća u našoj županiji, 3 godine za redom je dobila nagradu Zlatnu kunu, a evo ove godine za najveće poduzeće, odnosno za poduzeće koje je najbolje poslovalo, veliko poduzeće, to je grupacija Drvni centar Glina, Šerif, koji evo ostvaruju izuzetne rezultate, koji zapošljavaju na području Gline blizu 500 ljudi. To je jedan dobar pokazatelj i mislim da idemo u dobrom smjeru. Naravno, tu su i druge tvrtke koje su dobile priznanja, a evo bilo mi je drago svakako čuti da imamo i iz Kutine, iz Novske, iz Popovače, iz Gline malih poduzeća koje su dobile priznanja za 25 godina rada. Evo, malo je bilo tvrtki iz Siska i Petrinje, ne znam koji je to razlog, da to me malo iznenadilo da nije bilo ni onih najboljih. Očito da u tim gradovima baš neke stvari i ne štimaju. Pa evo, s te strane, vjerujem da će se tu nešto morati promijeniti, ali evo i zajednički ćemo morati puno, puno učiniti da pomognemo našim gospodarstvenicima. Osim ovih poduzetničkih kredita, dakle, mi svake godine plasiramo dio sredstava kroz određene natječaje u gospodarstvo, dakle, za pomaganje obrtima, za pomaganje i poduzećima i OPG-ima koje se bave turizmom, tako da smo evo i ovih dana dodijelili bespovratna poticajna sredstva u iznosu od 400 tisuća kuna za poticaje u turizmu. Dakle, sve su to mjere kojima želimo pomoći rast gospodarstva. S druge strane, evo, moram izraziti žaljenje što sve teže je pronaći kvalitetne radnike. I to je jedan od problema koji će u budućnosti biti još i drastičniji, gdje, evo, zajedno s državom, sa našom vladom, s našim ministarstvima ćemo morati pronaći neka rješenja kako osigurati radnike u onom dijelu gdje nedostaju. Mi kroz naš sustav školovanja pokušavamo u naše srednjoškolce usmjeriti upravo u ta deficitarna zanimanja, pa tako da kroz naše mjere dajemo stipendije za deficitarna zanimanja, pomažemo i ima tu pomaka. Ima pomaka i osjećamo da će tu krenuti malo nabolje. Međutim, ovaj problem nedostatak radne snage je već očit u nekim granama, u graditeljstvu, ali i drugim industrijskim granama. S druge strane, ovako lijepi i pozitivni rezultati u našoj županiji što se tiče gospodarstva, pogotovo u drvnoj industriji, pa i preradi hrane, su dobri. Tu nismo čak ni spomenuli, dakle, jednu vrhunsku tvrtku na području Gline, HIP, grupacija HIP, koja čak izvan konkurencije više ni ne ulazi u nagradu za
Zlatnu kunu, jer to je doista tvrtka na jednoj visokoj razini. Pa evo, s te strane imamo i, nažalost, u industriji poteškoća u našim velikim kompanijama, kao što je Petrokemija u Kutini, Rafinerija nafte Sisak, ali evo, to su problemi koje ne može riješiti županija, koje ne može riješiti lokalna samouprava, nego evo, to su problemi koje ćemo zajedno sa državom rješavati. Mislim da smo na dobrom putu da se konačno riješi problem Petrokemije, da se ona dokapitalizira i stane na noge i evo, postane doista jedna kompanija respektabilna u proizvodnji umjetnih gnojiva, što doista je, zapošljava 1600 radnika, veliki je to broj radnika, ima dobru proizvodnju i evo, ja vjerujem da će kroz to rješenje se dugoročno omogućiti da ona funkcionira. Naravno, evo, rafinerija kao takva je doista veliki problem. Pokušava se taj problem ispolitizirati i pokušaj i sindikata i određenih grupacija da ponovo aktualiziraju problem gašenja rafinerije. To se neće sigurno dogoditi nikada. Ona je također u fazi rješavanja i zajedno, evo, s ministrom Ćorićem, s premijerom, pregovara se i sa mađarskim partnerom. Dakle, cjelokupno rješenje rafinerije Sisak ovisi i o rješenju, dakle, između Mađarske i Hrvatske vezano za našu kompaniju INA. Vjerujem da će to na tragu onih rješenja i pregovora koji su u tijeku itekako biti vrlo brzo jasno i da, evo, naša rafinerija kao takva u nekom obliku će ona funkcionirati. Vjerojatno nikada onako kako je funkcionirala prije 20 godina. Naravno da se mijenja i tehnologija i potrebe i uvjeti tržišta. Sve to novo. Naravno i mi se moramo prilagođavati tome. Naravno da ima i ljudi koji žale za bivšim vremenima i često puta i danas slušamo neke ljude koji kažu da bilo je bolje u bivšem sustavu, u bivšoj državi. Ali, evo, ja ću samo reći, da svi se dobro sjećamo, 80. godina, 87. 8. nije bilo šećera, nije bilo ulja, nije bilo kave, vozilo se na par, nepar, nije bilo benzina, goriva, nafte. Dakle, evo, samo da se sjetimo tih stvari, devalvacija je bila takva, inflacija je bila takva da gotovo preko noći se to mjerilo desecima postotaka i nije bilo jednostavno funkcionirati i naravno došlo je do kraha ekonomije i svega ostalog. Danas mislim da se ekonomija, naše gospodarstvo stabilizirala i mi kao županija našim projektima koje mi možemo uključiti u razvoj gospodarstva itekako mislim da pripomažemo u svemu tome. Reći ću i ovaj podatak da u zadnjih nekoliko godina, dakle 3 godine, možemo reći kroz mjere poticajnih kamata, dakle subvencioniranja kamata za poduzetničke kredite je gotovo oko 1000 novih radnih mjesta otvoreno. Dakle, to je jedan podatak koji itekako govori da su te mjere dosta kvalitetne i sami poduzetnici to govore, jer danas za određeni kredit, ako želite ostvariti svoju ideju, neki novi program u poduzetništvu, imate kamatu gotovo od 0,25% za proizvodne djelatnosti, za one uslužne je to malo nešto više, ali isto prihvatljivo, tako da mnogi poduzetnici koriste ovu mjeru. U ovoj godini, dakle, ova nova kreditna linija 2018-2019, gdje je opet ukupni fond oko 100 milijuna kuna, već je otprilike 10 kredita iskorišteno i negdje u vrijednosti 16 milijuna kuna. Dakle, i dalje idemo s tim. Još se može. Može se još uvijek. Dakle, ta kreditna linija otvorena i svi poduzetnici koji žele dobiti kredit
mogu se slobodno javiti u naš odjel za gospodarstvo, poljoprivredu i ruralni razvoj, gdje evo vrlo kvalitetno i vrlo brzo rješavamo. Ovo su dakle krediti koji se najbrže rješavaju. Nijedno ministarstvo niti bilo koja druga institucija brže ne može riješiti i povoljnije dakle poduzetničke kredite. Evo, spomenuli ste nedostatak radnika, najnovije ovo podaci sa Burze rada govori da smo u odnosu na proteklu godinu smanjenje broja nezaposlenih za preko 20%. No, hoće li imati kod nas ko raditi? Znam da cijeli niz škola, osnovnih i srednjih je u nadležnosti županije, ulaže se puno u školstvo. Kako stojimo s brojem djece? Imamo li budućih radnika? Imamo. Imamo mi i budućih radnika. Međutim, cijeli sustav općenito će se morati prilagoditi upravo onim predviđanjima i demografskoj slici koja će biti kroz evo 20 godina. Ona je nažalost negativna i dalje će biti negativna, ali reći ću vam i jedan podatak koji je doista bitan. Ove godine u prve razrede upisalo se svega 7 učenika manje nego u protekloj godini. Dakle, prošle godine je to bilo 1304, ove godine 1297. Dakle, 7 učenika svega manje prvašića u prvi razred. To je jedan dobar znak. Da. Drugi pozitivan podatak je da imamo obitelji sa troje djece više nego ikada. Dakle, one naše mjere pronatalitetne politike koje smo pokrenuli prije 3-4 godine ipak daju određene rezultate. Ne ide to onim možda tempom i možda kako smo očekivali, prebrzo, ali evo ovaj podatak je itekako bitan. Dakle, pojavljuju se mlade obitelji sa troje i više djece. Mislim da je to budućnost i da će morati još više uložiti i sa određenim mjerama, ne samo županijski, gradski, nego državnim mjerama, omogućiti roditeljima sa troje i više djece da majke mogu onda imati i neke druge poticaje gdje bi mogli onda odgajati i mogli djecu othranjivati, upućivati. Jer ako imate troje, četvero, petero djece, znači tu je već drugačija priča nego sa jednim djetetom. Pa i s te strane vjerujem da ćemo kroz te nove mjere koje država najavljuje, a i mi ćemo se uključiti još nekim dodatnim novim mjerama u sljedećoj godini ili u tijeku izrada proračuna za sljedeću godinu, također predvidjeti mogućnost da potičemo naše mlade obitelji. To je jedna od mogućnosti. Druga od mogućnosti je svakako mlade ljude ili one koji su otišli s ovog prostora vratiti nazad. Ima povrata i oni koji su otišli, koji su očekivali da će možda negdje vani, drugdje, biti puno, puno kvalitetnije, da će tamo, što kažu, teći med i mlijeko. Međutim, nije to tako. Imam dosta kontakata sa određenim ljudima gdje mladi ljudi koji su završili fakultete rade u kafićima, rade one najniže poslove. To nije dopustivo, a ovdje će biti prilike i ja vjerujem da ćemo na taj način evo osigurati nekakvo prijelazno razdoblje. Međutim, kroz 10 godina mi ćemo morati prilagoditi kompletno funkcioniranje jednom manjem broju ljudi. Dakle, i Hrvatska država će vjerojatno kroz 20 godina imati 500 tisuća manje ljudi i cijela priča će se morati na neki način uokviriti i prilagoditi tom broju. Mi ne možemo računati i cijeli sustav i školstva i svega ostalog razvijati na temelju broja koji je bio prije 10 godina, nego evo moramo planirati u budućnost. Upravo zato jesmo našu strategiju županijsku napravili na taj način gdje želimo omogućiti onim ljudima koji će ovdje opstati, koji će ovdje biti, da mogu normalno živjeti. Nedostatak radne snage će se očitovati u ovih prvih 5 godina, ali mislim da će se onda pronaći neka rješenja, da li privremenim mjerama, uvozom određene radne snage, međutim i to nemate u okruženju. Nekada u građevinarstvu ste vi uvozili radnike iz Bosne i Hercegovine, toga više nema. Znači ta
baza više ne postoji, morat će se vidjeti na koji način osigurati radnu snagu iz nekog drugog područja. Evo, informacije s terena govore da se ljudi i vraćaju i ljudi na koncu ostaju, ali ostaju u ovim razvijenim sredinama. To je činjenica, evo, područje općine Lekenik, nova poslovna zona, ljudi tamo ostaju, jako je malo nezaposlenih. Dosta ljudi na području, recimo, općine Popovača, gdje je otvorena nova škola, dugo očekivana škola u Popovači, veliki je broj djece. To je općina gdje se djeca rađaju, gdje ljudi ostaju. Pa naša županija je podijeljena na nekoliko, možemo reći, područja. Jedan je taj moslovački dio, gdje doista i infrastruktura, a i sve drugo je puno kvalitetnije i razvijenije. Puno su veće mogućnosti što se tiče same infrastrukture. Drugi dio je, dakle, naš središnji dio sa samim Siskom i okolim mjestima, Petrinju, dok, dakle, Banovina, Pounje, dakle, to su ruralna područja koja su doista poluprazna. Međutim, tu moramo iznaći rješenja koja će, evo, omogućiti da ljudi ostanu na tom području, a svakako ono što je najbitnije je prometna infrastruktura. Dakle, ulaganje u prometnu infrastrukturu u ovakva područja je ujedno ulaganje i gospodarstvu. Jer ukoliko će biti dobra povezanost tih mjesta sa središtem, sa ostalim dijelom županije, naravno da će tu biti veći interes ulagača i gospodarstvenika. Župan, evo, vrijeme nam nekako curi. Možda samo za kraj zagolicali ste maštu stanovnika županije. Ne znam, na sjednici skupštine najavili ste skori dolazak ministra Butkovića. Autocesta, tema koja nam je uvijek aktualna. Što očekujemo, što možemo očekivati? Autocesta do Siska je naš prvi prioritet. I to je nešto što ćemo itekako se izboriti, bez obzira na sve najave, da u ovih narednih par godina ona neće biti obnovljena, ali upravo i iz tih razloga želimo dovesti ministra Olega Butkovića ovdje u Sisak, u našu županiju, da na neki način pokrenemo taj veliki projekt, da pokrenemo i inicijativu da se sadašnji dio autoceste od Lekenika do Velike Gorice manje naplaćuje kako bi skrenuli dio prometa sa ove glavne državne ceste Žažina, Velika Gorica, ili je to doista i velika gužva na autocestu, a svakako ono što želimo to je da, evo, čim prije krenu radovi na autocesti u tih 18 km koje je potrebno još dovršiti do Siska. To je jedna od tema. Druga tema, evo, to malo ide sporo, a to je najava izgradnja mosta na rijeci Odri i pristupne ceste do, dakle, završetka autoceste gdje će se ta pristupna cesta spojiti u stupnu, dakle preko željezničke pruge, ujedno riješiti i čvor, sadašnji prijelaz željezničke pruge. Velika stvar, ubići ćemo i radove na obnovi i rekonstrukciji željezničke pruge Lekenik-Sunja, gdje su uložena značajna sredstva i to je u završnoj fazi, gotovo 150 milijuna kuna je uloženo na izmjenu tračnica i samim time kad se obnovi ta pruga, brzine do Zagreba će moći biti puno veće, dakle vlak će moći prometovati preko 160 km, s time skratiti vrijeme dolaska na 30 minuta, možda čak i manje. Dakle, to je već jedno onako vrijeme koje može garantirati da mnogi ljudi koji će putovati iz Siska za Zagreb ili Zagreba Siska mogu brzo doći. Jedna od tema je i željeznički kolodvor, naravno, i ove prometnice i ova infrastruktura o kojoj smo razgovarali. A tu je svakako i riječna luka u Sisku i neke teme. Imamo puno tih tema. Puno tema imamo, ali naše vrijeme, nažalost, evo, isteklo. Župane, vjerujem da ćemo se uskoro doista vidjeti, evo, možda odmah nakon posjeta ministra, da proanaliziramo to što ćemo tada čuti. Hvala vam, evo, na gostovanju. Puno je tema, rasporedit ćemo ih nekako do kraja godine. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti i lijepi pozdrav do sljedećeg susreta.